Papa Franju uputio je Brzojav predsjedniku Kolumbijske biskupske konferencije nadbiskupu Oskaru Ortegi, u kojem izražava blizinu žrtvama nasilja u toj zemlji. Sveti otac osuđuje nasilje na jugozapadnom pacifičkom području Kolumbije te izražava blizinu ljudima koji žive usred toliko patnje. U poruci spominje također zuzimanje biskupa, svečenika, redovnika i lajka u neumornom nastojanju da uspostave veze mira u cijeloj toj regiji. Također Sveti otac uputio je brzo jav sučuti povodom smrti princa Filipa, u kojem izražava iskrenu sučut kraljici Elizabeti i članovima kraljevske obitelji. U pismu se također prisjeća prinčeve odanosti braku i obitelji, kao i dugi niz godina u javnoj službi, te napose predanosti obrazovanju i napretku budućih generacija. Izložba Hrvatski sveci Blaženic u našem narodu, akademske slikarice Eve Vukine, otvorena je u njenom rodnom gradu, u atriju muzeja Međumorja Čakovec. Izložba broj 40 slika koje prikazuju hrvatske svece i blaženike u tri različite tehnike, akrilu, akvarelu i olovci. Organizator izložbe je galerija Martin Borković, nacionalnog svetišta Svetog Josipu Karlovcu, čiji je rektor Monsignor Anton Sente Mlađi istaknuo kako slikarica Vukina, oslikavajući hrvatske svece, prezentira različite vrste motiva i otkriva novu dimenziju svetaca koji su nam u ovom vremenu poticaj, snaga i putokaz. Ova izložba se može razgledati sve do 9. svibnja. Banjaločkog biskupa Monsignora Franju Komaricu posjetila je delegacija vlade Republike Hrvatske predvođena ministricom za regionalni razvoj i fondove EU Natašom Tramišak, i ministrom znanosti i obrazovanja Radovanom Fuksom. Nakon razgovora s biskupom i njegovim suradnicima u biskupijskom ordinarijatu, uputili su se u kuću susreta i Europski centar za mir i međureligijsku i međuetničku suradnju u trapističkom samostanu Marija Zvijezda. Tomačeni su svoje gostu upoznali s aktualnim stanjem glede nužnih preduvjeta za rad ove mlade europske ustanove, prve ovakve vrste u širem banjalučkom okruženju. Predstavili su i idejni projekt Kuće susreta koji bi trebao kandidirati za europske fondove kao važan projekt ne samo za Banja Lučku biskupiju i taj kraj, nego i za Republiku Hrvatsku. Ministri zajedno sa svojim suradnicima izrazili su svoje zadovoljstvo i zahvalnost biskupu Komarici na velikom trudu da se na ovim jedinstvenim draguljem europske uljudbe u ovom dijelu Bosne i Hercegovine upozna što veći broj dobronamjernih ljudi koji su voljni i u stanju pružiti potrebnu pomoć za budućnost centra koji bi trebao poručiti mnogo dobra za sadašnju i buduće generacije šire banjalučke regije ali i izvan nje